Denis Buntić, nekadašnji bosansko-hercegovački rukometaš, reprezentativac Hrvatske, u svom je Ljubuškom svojedobno dobio nagradu za životno djelo. To da je donedavni sportski junak optužen za obiteljsko nasilje, a uz to mu je nađeno i oružje u kući, Ljubušaci rijetko i nerado komentiraju. Kad je u pitanju nasilje, vi nemate pojma koliko se toga dešava da se ne zna. Poznam baš toliko taj slučaj. Tek samo iz onoga što sam pročitao. Inače, nisam za nasilje, nikako. Buntićeva supruga Klara ne želi više istupati u medijima. S njom je u kontaktu tužiteljstvo. Ona je po meni u stanju šoka još uvijek. Ja sam joj savjetovao kao čovjek da potraži psihološku pomoć i da se smiri koliko je moguće. U tužiteljstvu posjeduju foto i medicinsku dokumentaciju ozljeda Klare Buntić. Vjeruju kako bi zbog toga, kao i pronađenog oružja, među kojima su tri zolje, osumnjičeni Buntić trebao biti u pritvoru. Prvi razlog jeste opasnost, odnosno da će ometiti kazneni postupak utjecajem na svjedoke i da bi mogao ponoviti kazneno djelo. Međutim, Općinski sud u Ljubuškom je donio rješenje kojim je odbijen prijedlog za određivanje pritvora i navedenoj osobi odredio mjere zabrane, dakle zabrana da približavanja žrtvi kaznenog djela na udaljenosti manjoj od 100 metara i obveza javljanja policijskoj upravi Ljubuški svaki dan od 7 do 7.30. Tužiteljstvo će uložiti žalbu. Vjeruju i kako bi slučaj trebao preuzeti drugi sud, jer je u onom Ljubuškom zaposlena osumnjičenikova majka kao viši referent. Slučaj potresa u Ljubuški, ali odjeknuo u cijeloj regiji. Posebno se analizira djelovanje institucija. Stručnjak za sigurnost Sandi Dizdarević upozorava kako je, osim u posljednje vrijeme vrlo osjetljivog obiteljskog nasilja, ovaj put u pitanju i opća sigurnost s obzirom na nađeno vojno oružje. Policijski sistem i tužiteljski sistem u ovom slučaju uradio stvar na jedan školski način. Ja išao sa mjerom za određivanje pritvora, no nažalost sud, ne uvažavajući neki od temeljnih indikatora koji prije svega predstavljaju opasnost po samu žrtvu, ali i opasnost po užu i širu, društvenu zajednicu, nije išao mjerom pritvora. Što je naravno posebno interesantno i otvara prostor za određene sumnje. Njih bi trebao razriješiti žalbeni postupak. Za obiteljsko nasilje, ako mu se dokaže, Buntiću prijeti kazna od 1 do 5 godina zatvora, a za nedopušteno držanje oružja i do 10 godina. Ivan Pavković, Al Jazeera, Ljubuški.